Jure od svog nadređenog rijetko kad dobije povratnu informaciju, a kad je i dobije, to je gotovo uvijek pohvala. Za Juru to znači da sve ide kako treba i bez prevelike zabrinutosti odlaze na godišnji razgovor. Međutim, godišnja ocjena je puno niža od očekivane i za Juru je to poprilično neugodno iznenađenje. Što je prema vašem mišljenju pošlo krivo? Jure je naravno na temelju činjenice da je od šefa rijetko dobivao kritike, a pohvale često, zaključio da dobro radi svoj posao i da će ocjena na godišnjem razgovoru to i pokazati. Procesno definirana povratna informacija u odnosu na onu koju inače dajemo kontinuirano ne smije biti iznenađenje, već njena potvrda. Ovo nas pravilo podsjeća na važnost kontinuiranog davanja kako pohvale, tako i kritike. Tako će završni razgovor biti samo logičan sažetak povratnih informacija dobivenih u hodu. Isto tako, važno je na vrijeme informirati drugu osobu o onome što je bitno ili za nas ili za nju, zahvaliti i primjereno reagirati ili pak potražiti odgovor na pitanje koje nas muči.